Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu novog serijala preživljavanja. Nije na Krok reku, sumnjam da će biti zato što mi je draže nekako igrati ovaj svijet sam. Započeo sam ukratko ga igrati, pokazat ću vam što sam sve napravio. Igrao sam doslovno 2-3 sata možda i mislim da ću ovaj serijal nastaviti sam. Moguće u budućnosti da mi se neko pridruži ili da se pridružim nekome, no htio bih raditi na ovom svijetu, na ovom seedu, u ovom worldu, jer sam našao super svijet, super seed. Proći ćemo kroz osnove ovu epizodu. Za početak igram, kao što vidite, sa shadersima. To će biti vjerojatno samo prvu epizodu, buduće ću možda igrati i bez. Nekako mi čak i draži igrati bez, pogotovo po noći, jer je jako teško vidjeti išta sa shadersima po noći, tako da ćemo igrati vrlo vjerojatno bez njih. No za ovu prvu epizodu počeo sam graditi ovu kućicu ovdje. Tu dolje mi je put do rudnika i također ovdje imam nekoliko barrela i stvari. Pokazat ću vam evo to kasnije što sam ovdje sve spremio i pronašao. Kao što vidite, dosta je tamno sa shadersima je dosta tamno igrati. Igramo u 1.14, kao što možete vidjeti. Malo je čudan ovaj tekst zato što mi je čudan način na koji snimam, no igramo u 1.14.4 trenutno, najnovijoj verziji. Ovdje imam nekoliko krava koje mi služe kao hrana trenutno, tu mi je kućica. I ovdje su posađeni wheat i carrots. To sam uspio pronaći u rudniku. Sugar cane koji sam našao na otoku koji se nalazi ovdje. Znači ovo su tri mala otoka. Jedan je na kojem se upravo nalazimo. Drugi je ovaj mali. I treći je ovaj tamo preko. Kao što vidite, tamo još jedan komad sugar cane. A tamo sam uzeo ovaj sugar cane. Kućica je za sad još u radovima. Kao što vidite, fali pola krova. To ćemo danas završiti. I ovi shaders izgledaju predivno. Malo sam uredio ovdje put, dodao sam ove torčeve. Starno je sve, minimalno. Kao što vidite, tu se kuha još neko staklo. Tu imam neke stvari, gold, čak imam jedan sip pickle. I ono, imam nekoliko diamonda, kao što vidite imam diamond shovel. I još imam 3 ili 5 diamonda, tako nešto. Sam sitno pronašao sve. Igramo u survivalu kao inače vanila. Texture pack koji koristim je jedan custom texture pack. Svi skinovi i sve je u biti u defaultu, samo je nešto malo toga tweakano. Kao na primjer stabljike, pumpkina i melona su različite boje. Pistoni imaju teksturu sa strane tako da se zna je li sticky piston ili običan piston. Redstone je malo promijenjen, to vam mogu možda i demonstrirati. Znači samo redstone dust je promijenjen da izgleda onako čisto. Ako se sjećate mojih prvih epizoda, ovako izgleda redstone dust. To je promijenjeno i tu i tamo neki su ono teksture malo mrvicu promijenjene. Ništa special, većinom je sve default. To se tiče, imao sam još neke stvari. Da, u svom single player svijetu vrtim nekoliko data packova. To su biti kao komande. Neke od njih su, na primjer, da kada ubije Mother Dragona, on će dropati Elytru. Zatim imamo foru da... Naravno, ovaj single player svijet, ali jedna osoba, ono, dovoljna je da spava u krevetu da bi postao dan. Endermeni ne grifaju, znači endermeni ne mogu pokupiti blokove i samim time grifati svijet. Imam još nekoliko custom stvari koje sam stavio, kao što vidite dok počne kiša padati, baš je tamno. Zato mislim da je onak možda i bolje bez shadera igrati. Htio sam reći te custom stvari. Armor standi su mogući customizati se i to jako, i ovo je počela biti oluja i to nije dobro i moram staviti armor. Ovo je totalno drugčije nego što sam navikao, pogotovo ovaj creeper, to ćemo se malo maknuti, ne bih htio da mi ovdje uništi sve. Što sam htio reći za te custom stvari, armor standi se mogu customizati pomoću jedne knjige koja se dobije u svijet. Ta knjiga omogućuje da se customizuju ruke, da se customizuju noge, glava, položaj cijelog tijela, da armor stand bude nevidljiv, to jest da bude ili nevidljiv ili da nema onu donje ploču. Znači igra samo sa armor standima, to je estetski, ništa ne utječe na igru, sve ostalo je po defaultu Minecraft vanila. Jel se ovo nevrijeme može prespavati, vidi kornjača, to mene zanima da se može ovo prespavati, može, ali ovaj creeper je pored mene, možda to nije dobra ideja, ne, o ne, moje stvari su ovdje. Odlično, čest je čitao. Ovo je bila glupa ideja. Ljudi, idem isključiti ove shaderse i onda idemo igrati pravi Minecraft. Može. Ono što je fora u novom 1.14 jest da kada creeperi ili TNT
razbije nešto, to jest eksplodira, svi itemi koje on eksplodira dobijemo ih natrag. Znači, ako TNT razbije, na primjer, ovaj dirt ovdje, sve te iteme ćemo dobiti natrag, što prije u prošlim verzijama nismo dobili. I vidio sam te, zašto ima toliko creepera? Trebam... O ne, zaboravio sam da oni eksplodiraju. Naravno, ali evo, sad da to demonstriramo. Vidite, samo ovaj dirt koji je ovdje, to smo sve dobili natrag, pošto nijedan blok nije uništen. To je nova fora u 1.14, tako da mi je to zbilja drago da su implementirali u igru. Što se tiče ovog facecama, nisam siguran hoću li ga u biti zadržati kroz epizode. Za sad, za prvu mi onako cool izgleda, možda ćemo ga u budućim epizodama maknuti, tko zna. Ovako, ako se naginjem, to je zato zbog ovog mikrofona, jer ne vidim što je ispred ekrana, te također će u buduće biti smanjen zvuk ovog klikanja tipkovnice. Planiram da uzmem neku tipkovnicu koja nije mehanička, jer ova mehanička jako klika. No, što ćemo danas napraviti? Završit ćemo ovaj krov, uredit ćemo malo ovaj put prema plaži, kao što vidite tu je brod, možda ćemo posjetiti onaj otok i tamo, na onu stranu prema ovdje, je napušteni brod, ići ćemo to istražiti. No, za početak malo gradnje, dao sam si zbilja truda, jako dugo je prošlo od kad sam igrao Minecraft, zbilja, i kad sam ga igrao nisam bio neki builder, tu su mi diamondi, kad sam igrao bio sam relativno loš builder, tako da od mene nećete vidjeti nešto ekstra buildanja, no vidjet ćete zanimljive redstone stvari, automatizaciju farme i sve to. Mnogo je novih stvari dodano u Minecraft što se tiče redstona, tako da ćemo igrati se sa svim tim novim featuresima. To će biti ono neki plan kroz ovaj serijal, kroz ovu epizodu. Ovaj spruce wood sam našao još jedan napušteni brod koji je imao u sebi taj spruce wood. Zato imam taj spruce, inače sve je ovo oak. Imam ovdje oak drveća, imao sam oak farmu koju trenutno više nemam jer sam ovdje sagradio kuću. Za početak popišit ćemo se ovdje gore i završit ćemo ovaj krov. Pokušat ćemo da bude što više simetričan. Tu sam se igrao sa raznim oblicima i sad više se ne sjećam kako sam napravio u biti cijeli ovaj krov. Znači ovdje ide slabovi. Ok, i ovdje ide full blok. A vi za sljedeću epizodu možete u komentarima napisati što biste htjeli vidjeti u ovom serijalu. Što biste htjeli vidjeti da radimo, čime da se bavimo, u čemu da pričamo. Sve to ono možete predložiti jer će mi to ono dati neke ideje za buduće epizode. I možemo ono tako surađivati, u biti mislim surađivati. Možemo se tako dogovarati da budu epizode što više zanimljive i za vas i za mene. Zasnimati, pa eto, ako imate bilo kakve prijedloge što da radimo sve u budućnosti, ostavite ih slobodno u komentarima. I sada je ovaj cijeli kao polukat ravan. To sam i napravio i ovdje. Ovdje su onda stepenice jedan kat kao niže, to bi bilo na ovom razinu. Eto, to je ono neki moj prijedlog za buduće epizode. Ne znam koliko će biti često. Poznavajući sebe, bit će rijeđe nego često, jer uz ovaj Minecraft serijal naravno snimam i vlogove i ostale videe, tako da ovo će se ubaciti u taj raspored. Ovo neće postati glavni serijal, već neki ono sa strane zabavni serijal za zezanciju i pričanje, tako nešto sam zamislio da bude ovaj Minecraft serijal. I koliko se meni čini, ovo je gotovo, znači tu možemo ono dodati slab, ovdje neko ostane rupa, možda možemo promijeniti na primjer ovako ovu stepenicu da bude slab i recimo ovu ćemo ovako ostaviti otvoreno ili dodati stair da bude ono čisto malo da bude drugačije umjesto da bude sve ravno. Evo, ovako izgleda fora, po meni barem. Možda tu staviti neki torch jer se znaju spavnati mobovi ovdje, pa ćemo ovo lijepo osvijetliti jer zadnja stvar koju želim je creeper da se ovdje stvori. Tako da ćemo ovo sve lijepo ovako rasvijetliti. Taman, stepenica imam, jel to moguće? Znači, idealno. Vidim da imam na sebi nešto irona. Kojeg... Zar opet oluja? Jel ovo moguće? Jel ovo namjerno? Kad smo već ovdje, mogli bismo i prespavati. Preselit ćemo lagano stvari gore. No, još sam imao... E da, vidite, ovo moramo maknuti. I imam ovdje lišće, leaves, ok, u inventoriju čak. Stavit ćemo ga ovako malo gore da izgleda
zaraslo kuća, što mi se sviđa, nekako je to u stilu. Jel imam na sebi... some bricks. Ovako neki... Možemo ovdje dimnjak neki napraviti. Tako nešto. Ako... sad sam dobio ideju da napravimo to. Ajmo uzeti ovo stone, možda i smooth stone. Nešto da napravimo u smislu dimnjaka. Idemo napraviti... Ovo mi je fora ove mehanike. Tu mogu sad tražiti, na primjer, furnace. I autocraft mi furnace. Što je ono cool, praktično. Ne znam koliko ću to koristiti, moram se još naviknut na sve to. Ali ajmo staviti peći ovaj iron, za iron bar. A ovo možemo ukrasiti nekako, a da, ovo neće imat smisla. 9, to jest 9 blokova, 3x3, ako bude ovdje vatra. Znači ovdje moramo staviti kao neki iron fence. I onda to znači da moramo urediti ovaj dimnjak nekako. E, tako. Ovo sam htio. I onda to isto moramo ponoviti ovdje. To sad ide u iron bars. I iron bars... Iron bars sam mislio kao ovako. I onda je ovo kao neki dimnjak. Jel da? Neki wannabe dimnjak. Ovo baš i nema smisla, ali neka bude ko polica nekakva. Pravit ćemo se da je to dimnjak. Naravno ovdje neću paliti ništa. Možda stavimo onaj campfire. Da, ne znam kako se pravi campfire. Campfire, coal, sticks i wood. Pa to imamo sve. Imamo coal. Napravit ćemo sticks. I sada možemo napraviti campfire. Campfire je novi blok koji emitira ovaj dim, što je cool, dim će se sad zadržavati ovdje. A to možemo možda i, ako stavimo ovdje slab. Tako, cool. I dobio sam odličnu ideju, možemo napraviti možda još jedan. I taj drugi, ako uzmemo hay bale, a hay bale se radi od 9 ovih wheata. I ako napravimo sada hay bale, hay bale ispod campfire-a, povećava signal, to jest visinu dima koji taj campfire radi. To znači da možemo otići na naš krov, koji je otprilike ovdje negdje. E tako, aha, ako stavimo ovdje hay bale, onda će se vidjeti unutra. Ok, to možda možemo i zagraditi. A šta ako stavim campfire na ovoj razini? I to će biti teško zagraditi odavdje. Možda sa grmljem, onak bushes stavimo. Pa će se zagraditi na neki način. Stavimo campfire na taj hay bale. I to će sada ići ovako u zrak. I onda će izgledati kao da dim ide iz kuće. Što malo loše zapravo ovako je izgleda. Mogli bi možda staviti, ipak napraviti neki dimnjak oko ovoga. Ovako nešto. I taj dimnjak onda možemo ukrasiti u ovo grmlje. I sad ovaj dim bi trebao ići jako visoko. Eto, zbog ovog hay bale-a. To je to, ono, tako smo napravili neku korisnu dekoraciju. A unutra izgleda kao da taj dim ide kroz dimnjak. Dobro, sad izgleda da ide kroz dimnjak kao gore. Ovo izgleda cool. Možemo li napraviti one cracked bricks? Kako se oni rade? Možda da... Ne. Stone. Da vidimo što možemo napraviti. Chiseled. Super. Može chiseled. Možemo li napraviti još nešto? Možemo brick wall napraviti. To je cool. Taj chiseled možemo staviti recimo jedan ovdje. Ovdje. Možemo ovo zamijeniti. Oh fuck, ovo je slab. Ovo već izgleda bolje. Ako se slažete sa mnom. Eto. Malo detalja, malo raznovrsnosti. Sve to se može pokriti sa grmljem, naravno. Tako da ćemo imati puno grmlja oko kuće. Ovo je također problem, to ćemo zamijeniti s ovime. Eto, kućica izgleda puno bolje. Uredit ćemo ovaj puteljak ovako. Sam imao neku zamisao. Ovo je bilo sad možda previše. Ako stavimo ovdje slab. Da, ovo jako dobro ide, ovaj slab uz sve ovo. Aha, tu je rupa od ovoga. Okej. Okay. I taj puteljak možemo nastaviti do ovdje,
do plaže. Kao, recimo, daćemo ovako još neke slebove, imamo i ove stone slebove. I sad ono, tu bi trebalo staviti dosta bone mila, da imamo neku travu i sve to. No, sav bone mill sam iskoristio u farmi, tako da ćemo morati ubiti neke skeletone. I još ćemo proširiti ovu travu do ovdje negdje. I sada ovdje sam imao ideju da napravimo kao mall, to jest luku, to jest, kako bi to rekao, ako znate, pristanište za brodove, tako bi to nazvao. No, to će biti vrlo maleno za ovakve brodove male i bit će onako fora sa stupovima koji idu kroz vodu, pošto sada u ovoj verziji Minecrafta, ako imamo, sada trenutno nemam kod sebe, ako imamo fence možemo sada staviti u vodu. Znači, u vodi može biti ovaj blok isto tako i trapdoor može biti također u vodi, znači može biti waterlogged. I to je odlično jer sada možemo graditi ovako s ovim fensovima kroz vodu. I to će jako lijepo izgledati. Tako da to ćemo krenuti sada raditi, malo ću raditi na tome, prespavati da nam dođe dan i onda ćemo vidjeti što sam napravio. Napravio sam ovaj mall ovdje. Ovi trapdoorovi su ovdje radi ukrasa, nekako mi onako baš imalo smisla, možda da stavim ovdje još jedan ovako. Da ovako ljepše malo izgleda. Ne znam, nisam ono totalno siguran. Možda ako stavimo i ove stupove, pa na njih možemo staviti na primjer torch da ga osvijetli. Na, ovo je zapravo cool ideja. To isto možemo napraviti i ovdje. Zapravo ne možemo zbog, ali možemo ovako produžiti na ovu stranu. Da, ovo je dobra ideja. Ovo mi se sviđa. Također ovdje sam dodao ovako trapdoorove radi ukrasa. I ovdje imamo fino pristanište za brod, isto sa trapdoorovima. Tu možemo dodati barrel koji će nam kasnije služiti za pecanje. Pošto sada u oceanu ima i riba, i ima ovih koralja, ima puno napuštenih brodova, čak napuštenih kao dungeona, ajmo reći. Ima dupina i ima morskih zombija. Oni se zovu na S nekako, strands, tako nešto. Uglavnom zombi koji plivaju i koji mogu biti samo pod vodom, ne mogu biti na kopnu. Je li ovo dupin ovdje bio sada? Da, evo dupina. Možemo ako dođemo do njega, sada možemo i plivati u vodi puno brže. Upravo ovako. I ako dođemo do njega i ako se sprijateljimo s njim, evo tu su dva dupina. Čak, imamo ovdje neke ribice, cool. Evo ga, sad je on meni dao ovaj efekt ovdje, koji mi omogućuje, mislim, brže plivanje ili tako nešto. I on se ovako igra sa itemima i ovako baca iteme na vrh i sada će se onako igrati. Evo ga, ovo je bilo cool za vidjeti, ovo prvi put vidim u Minecraftu. Ovo je zbilja cool izgleda. A ovo su ovi mobovi i sjetio sam se kako se zovu, zovu se Drowned, jer su potopljeni kao. I u biti su doslovno morski zombi koji mogu samo preživjeti. Neki od njih mogu imati sa sobom trident, a trident je kao trozubac. Ako se sjećate iz Atlante i recimo Ariel crtića onog, on je glavni lik mora, boga oceana, ima trident koji je trozubac. I to je dosta dobro oružje, nadam se da ćemo to jednom obaviti. Naš dim izgleda super. Ostavit ćemo ove iteme ovdje, pošto će mi samo zauzimati inventory. I doslovno ovaj chest se napunio upravo. Fence sa sobom. I uzet ćemo malo drva, naravno. No također nam trebaju vrata. Vrata su dosta korisna, ali ih možemo postaviti pod vodom i onda disati. Tako da ćemo uzeti ono nekoliko vrata. I možda jedan brod za svaki slučaj. Idemo pronaći onaj nasukani brod koji se nalazi ovdje negdje. I zbilja lijepa ova igra. Nakon 3 godine vratiti se, čisto ono malo iz zezancije, baš je fora. Evo ga, tu je taj brod o kojem sam vam pričao. Znači, sada se nalaze u oceanu takvi brodovi, tajna blaga čak. I ako je ovo, ako sam dobro vidio, evo ga, to je taj zombi podvodni. U brodu se nalazi također blago. I ovo izgleda baš fora. Kad sam već ovdje, uzet ću odmah ovaj spruce wood, pošto će mi to zbilja koristiti kasnije. A ovdje vidim odmah chest. I u chestu imamo mending hlače, imamo suspicious tool i nekoliko rotten flesha i papira.
U redu, mislim da je samo jedan chest na ovom brodu, da se spavna samo jedan. I to je u biti to, nema ništa korisno više, ali ima korisno ovaj spruce wood. Što mislim da ću ostaviti čisto da izgleda ovaj brod malo ljepše. To je taj. A ono što sam vidio ovdje dolje jesu ovi morski krastavci. Morski krastavci su kao podvodno osvjetljenje i jako, jako korisni mogu biti, tako da ću ih uzeti nekoliko. Čisto da osvjetlim kod sebe. Da osvjetlim kod sebe malo dno. Opa. Nemam zraka. Ostao sam bez zraka. Fora sad u ovoj verziji, tj. To je došlo ranije, mislim da u 1.13, je da itemi ovako plutaju na površinu. Što je super, je sada mogu samo ovako hodati lijepo i pokupiti sve ove morske krastavce, to je sea pickles. Ovo su, pretpostavljam, isto te tropske ribice, koje ne mogu, nažalost, jesti. U redu, vratit ćemo se do broda, idemo istražiti malo još okolo što ima prije nego padne noć. Ovo je takav svijet da se ovaj spawn dio sastoji od većine oceana i ovih predivnih koralja koje možete vidjeti ovdje dolje. Ti koralji mogu biti samo tako u boji pod vodom. Ako se stave na površinu, oni će izgubiti svoju boju, postaće onako sivi i ružni. Tako da možemo graditi nešto zanimljivo ispod vode sa svim ovim koraljima, jer se oni mogu skupiti. Znači, mogu se u takvu boji skupiti. Ovdje je taj drugi otok, koji je samo otok koji ovako ima neku planinu na sebi. Tamo u pozadini vidite moju kućicu i moj otok. I tu između nas je ovaj mali otočić. Ono što mene zanima u ovom svijetu je naravno taj ocean, no u onom smjeru, u smjeru prema zapadu se nalazi biom u kojem želim graditi svoju bazu i cijeli ovaj svijet započeti, a to je biom u kojem se zombi i mobovi ne sponaju. Znači, radi se o mushroom biomu i tamo je zemlja ljubičasta, ako nikad niste vidjeli, vidjet ćete uskoro. I sada možemo ovako izaći iz našeg broda. Cool. Imam i torč sa sobom na kejpu, to je baš cool. U tom biomu se ne stvaraju zombiji i to je idealno zagraditi i zaraditi bilo kakav redstone ili tako nešto, pošto, kao što sam rekao, ne spavnaju se zombiji i sigurno je zbog toga. Također, to je isto otok, tako da ćemo cijeli otok pretvoriti u nešto svoje, u nešto zanimljivo, u neki svoj zanimljivi svijet. Pa eto, to mi je plan za ovaj svijet, za ovu epizodu. Ovo će mi biti početni otok, naravno to ćemo isto sve dekorirati. Imamo hrpu krava, hrpu hrane koju možemo jesti, to je dobro. Također, ovdje unutra je negdje i svinja kojoj moramo dati ime, tako da predložite ime u komentare za ovu svinju. Znaću da ste došli do kraja epizode ako mi predložite ime svinje. A svima vama koji ste došli, hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ako je, kliknite like, napišite mi ime svinje i napišite mi i napišite kakve prijedloge imate za ostatak sezone, što bismo mogli sve raditi. Vidimo se u sljedećem videu, ekipa, do tada, uživajte!